That's one small step for man, one giant leap for mankind. 21. srpnja 1969. godine Neil Armstrong izrekao je ovu rečenicu i time su on i Buzz Aldrin ušli u povijest čovječanstva kao prvi ljudi na površini mjeseca. To su uspjeli kao članovi posade Apollo 11 misije koja je 16. srpnja 1969. godine lansirana iz svemirskog centra Kennedy na Floridi. Uz njih je u posadi bio još i Michael Collins koji je za to vrijeme orbitirao oko mjeseca u komandnom modulu Columbia. Na Zemlju su se vratili 24. srpnja iste godine i malo je reći da su dočekani kao heroji. Nakon Apollo 11 misije, još 5 misija dovelo je ljude na površinu mjeseca. Posljednja od njih, Apollo 17, uspješno se vratila na Zemlju 19. prosinca 1972. godine, te od onda niti jedan čovjek nije posjetio naš jedini prirodni satelit. Sve će se to promijeniti 2024. godine, kada NASA planira ponovno sletanje čovjeka na mjesec u svom programu Artemis. Moje ime je Dario i u ovoj epizodi Kozmopolisa malo ću vam detaljnije prikazati taj program. Jedanaestog prosinca 2017. godine predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump potpisao je direktivu o svemirskoj politici Bijele kuće koja je označila početak nove ere istraživanja svemira. Ta direktiva poziva NASA da u suradnji sa komercijalnim i međunarodnim partnerima vodi istraživanje u svrhu daljnje ekspanzije ljudi u sunčevom sustavu. Prvi korak je povratak ljudi na mjesec koje je NASA nazvala Artemis, odnosno Artemida po grčkoj boginji mjeseca i prikladno Apollonovoj sestri blizanki. Artemis 1 bit će prvi integrirani test NASA-inog sustava za istraživanje dalekog svemira. Taj sustav obuhvaća kapsulu Orion i novu lansirnu raketu Space Launch System, odnosno SLS raketu. Lansiranje će biti najkasnije 2021. i misija će trajati oko mjesec dana koliko NASA predviđa da će im trebati da bi testirali sve potrebne sustave. Dok je u prvoj misiji kapsula Orion bila bez posade, u drugoj će se to promijeniti. U toj drugoj misiji još će se podrobnije testirati sve, a posebno sustavi za održavanje života i komunikacijski sustavi. Artemis 2 bit će nešto kraća misija od prve i trajaće oko 10 dana. Vrhunac cijelog ovog programa trebao bi se dogoditi 2024. godine s trećom i posljednjom misijom u programu zvanoj Artemis 3. Orion i njegova četverčlana posada ponovno će putovati do mjeseca, ali ovaj put s jednom bitnom razlikom, slijetanjem čovjeka na mjesečev sjeverni pol. Uz to što će ljudi kročiti na površinu mjeseca prvi put nakon pola stoljeća, ova misija posebna je po tome što će površinom mjeseca šetati i jedna žena. NASA naravno neće stati nakon ove misije. U planu im je izgradnja prve svemirske stanice van zemljine orbite, te u bližoj budućnosti bazu na samoj površini mjeseca. Cijeli ovaj program je u principu test za slanje ljudi na i oko Marsa, jer da bismo nešto mogli napraviti tamo, moramo to moći napraviti i ovdje. Sve u svemu, pred nama je uzbudljivih par godina. Biće zanimljivo pratiti napredak ovog projekta i koliko će nas to ubrzati na našem putu prema Marsu. Što vi mislite? Hoće li NASA uspjeti u roku koji su si zadali poslati ljude na mjesec? Hoće li ovaj program omogućiti da za vrijeme našeg života vidimo ljude na površini Marsa? Slobodno ostavite komentare ispod, jer najzanimljivije komentare objavit ću na kraju sljedećeg videa. Hvala vam na pažnji. Ako vam se video svidio, stisnite palac gore,
a za još ovakvih videa pretplatite se na kanal. Slobodno podijelite ovaj video na svim društvenim mrežama na kojima obitavate i ono najbitnije, ostanite radoznali. Bok!